idućih nekoliko minuta. Pogledajte. Kako su rasli hrvatski žestoki momci i kako su nestajali sa zagrebačkih ulica. To ćemo sve staviti u idućih 20 minuta. Stoga pogledajte i pretplatite se na naš kanal. Dosije. Kako je hrvatska mafija reketirala bogataše. Još 70-ih balkanska mafija krala je pljačkala po Europi. Novac iz kriminalnog pohoda u inozemstvu nesmetano su trošili u Jugoslaviji. Razvoj organiziranog kriminala počeo je nastavkom države, a po svim indicijama djelomično je bio i pod državnim patronatom. Ovdje nastavimo ispričati kako je do toga došlo, ne navodeći imena svih ključnih aktera. Iznosimo priče opasnih momaka, njihovih žrtava i stražitelja i policajaca. Giško je postao četnički vojvoda. Još 70-ih balkanska mafija krala je pljačkala po zemljama zapadne Europe. U Jugoslaviji nisu operirali jer su imali deal s takozvanom UDBOM. Novac iz kriminalnih pohoda u inozemstvu nesmetano su trošili Jugoslaviji. Država im ih osiguravala putovnice i od njih naručivala krvave poslove. Članovi beogradskog podzemlja usko su surađivali s kolegama iz Hrvatske. Većina ih tada, osim Albanaca, nije pridavala pozornost nacionalnosti. Uostalom, obavještajne službe bivše države nerijetko su baš od njih naručivale likvidaciju emigranata. Tako je 1983. u Njemačkoj likvidiran emigrant Stjepan Đureković, nekoć direktor INE. Ubio ga je kralj beogradskog podzemlja Đorđe Božović Giška. Giška je kasnije postao četnički vojvoda. Je u rujnu 1991. u Gospiću kao pripadnik srpske paravojske ubijen u jednom od najopasnijih pokušaja četnika da okupiraju grad. Da je sprega hrvatskih i srpskih kriminalaca na njemačkom tlu itekako postojala, svjedoči i primjer kumstva Ljube Magaša Zemunca, najpoznatijeg srpskog gangstera u Frankfurtu, ubijen je 1986. i Zlatka Bagarića, Hrvata koji će kasnije od Magaša i preuzeti francusko podzemlje. Domovnice se dijelile šakom i kapom. U Hrvatskoj krajem 80-ih, osim albanskih bandi, koje su nadzirale takozvane balkansku rutu, nisu djelovale druge organizirane kriminalne skupine. Krajem 80-ih i 90-ih, pred sam rat u Zagrebu, je postojala jedna albanska grupacija od koje su svi zazirali. Smatralo se da su organizirani i vrlo opasni. Prvi su počeli s nekim organiziranim djelovanjem po gradu. Reketirali su, držali kocku i prostituciju, no oni su svoje poslove odveć agresivno širili po cijelom gradu i ubrzo su započeli prvi konflikt. Računavali su se međusobno, a onda su im se počeli suprotstavljati i dečki koji su kao redari radili po disko klubovima. Pružali su otpor, barem su pokušavali. Čudili smo se i zgražali nad načinom na koji su djelovali, a istovremeno počelo razmišljati da se i sami slično organiziramo. Strah od sukoba s njima nas je na neki način tjerao da se povezujemo između sebe. U jednom trenutku Albanci su pod pritiskom policije, ali s početkom rata, nestali s države. Mi nismo stali. Nastavili smo se povezivati poznanstvima i prijateljstvom. Prisjetio se tih dana pripadnik zagrebačkog podzemlja. Istovremeno, 90. se hrvatski gangsteri iz zapadne Europe vraćaju se u Hrvatsku. Domovnice se takvima dijelile šakom i kapom, rekao jednom prilikom bivši glavni državni odvjetnik Radovan Ortinski. Državljanstva su se davala podobnima. U Zagrebu ti kriminalci odmah počnu s reketiranjem imućnih obrtnika. Neki startaju kao redari kockarnicama, posjećujući lovu i moleći Boga da im se kockari ne vrate, kako bi im mogli leći na imovinu zbog duga i kamata. Nakon njih posao s kamatarenjem se širi i na mlađe, ispričavao je Ortinski. Jedan od onih koji su izbliza svjedočili kako nastaju prvi zločinački gangovi ovako opisuju te početke. Ukrali bi Mercedes ili BMW. Pa bi vlasnicima poručili da ih mogu dobiti nazad za 5000 maraka. Ako bi se vlasnik obratio policiji, saznali bi to preko svojih informacija u MUP-u. I cijena bi se odmah udvostručila. Drugi su vidjeli da taj posao ide dobro, pa su i oni krenuli po lovu, tvrdi sagovornik.
Slaže se s Ortinskim u procjeni da je dio kriminalaca do novca tada najčešće došao klasičnim iznudama. U razdoblju od 1989. do 1991. godine svaku večer kamatari bi sjedili na šanku pijuckajući mineralnu i pratili zagrižene kockare koji su igrajući rulet pokušavali doći do dobitka. Malo kocka, malo bijelog, malo klubova. Bilo je to vrijeme kada je Ante Marković postavio tečaj od 7 dinara za marku. Gradovi su bili puni duty free shopova. Nakon restrikcija struje, vožnje svaki drugi dan u akcijama par ne par radili štednje benzina, građani su trošili nemilice, a mnogi su otkrili kasina i kockarnice. Kada bi im nestalo novca, došla bi do kamatara, a ovi bi ih odmah dostavljali keša koliko je trebalo. Nije bilo nikakvih pismenih ugovora, a kamate se kretala od 10 do 30% dnevno, tvrdi dobro upućeni izvor. U to vrijeme mi smo preko dana spavali, a život bi nam počinjao noću. Malo rulet, malo kocka, linija, dvije bijeloga i onda bi se išlo do noćnih klubova s glazbom. Početkom Domovinskog rata jedni odlaze u borbu, drugi se bave švercom oružja, droge, cigareta, nafte, prostitucije, iznuda, otmica, mnogih krađama luksuznih automobila. Na površinu isplivalo puno smeća. Na površinu je isplivalo puno smeća koje nije ni vidjelo bolješnicu. Dobar dio njih završio je po tajnim službama zato što su kvalitetniji ljudi bili na ratištu, a ovi foliranti došli su do znački iskaznica pa se tako zasičnički ubacili u kriminal. Prisjeti se, tvrdi dečko odrastao na zagrebačkom asfaltu, više puta ranjavan uličnim obračunima. Bivši policajac tvrdi kako se tada pokazalo staro pravilo. Uz krijumčarenje oružja uvijek ide i droga. Nakon izbivanja Domovinskog rata, plaće naglo padaju. Prosječna plaća tada je bila 100 do 120 njemačkih maraka. Stoki momci ili nositelji organiziranog kriminala, kako ih se u policijskom žagronu nazivalo, naokolo su bili ljudi izvan zakona. Gotovo svatko od njih je imao svog policajca koji je početkom 90. gradio za mizernu plaću, s kojom je mogao kupiti tek nekoliko rezervara benzina. Upravo taj materijalni status često je bio plodno tlo za nastavak korupcije, koja je jednaka bilo gdje u svijetu. Tako da su se po čudnovatnim policijskim procjenama kriminalci dijelili na one dobre i one manje dobre. Slučaj pucnjave iz automatske puške u jednom pulskom disko klubu, kada su pokojni Ratko Ščekić sukobio su suprotnim klanom. Zorno slikava spregu dijela policije i kriminala. Samo pukim slučajem tada nitko nije stradao. Nakon ispaljenog rafala svi su se razbježali. Troje od pet policajaca primili mito. Na ispisnim telefonskim pozivima aktera sukoba uočeno je kako oni još iste noći zovu svaki svoga policajca. Po uhodnom receptu sve dogovaraju i skreću istragu u krivom smjeru. Policajci koji tada uopće ne rade ili su na bolovanju revno ne stavljaju u službu i svatko od njih radi za svoga. Pretraga u konkretnom slučaju nije dala nikakve rezultate jer je sve poništeno. Indikativno je da je i prijatelj policajac odlazi na pretragu kod prijatelja kriminalca. Kasni iskazi su dogovoreno frizirani. Neke procjene govore da su u to vrijeme, znači 90-ih, trojica od petorice policajaca u Hrvatskoj primala mito od mafije. Tijekom 90-ih, pogotovo za rata, u Zagrebu je bilo mnogo javnih kuća. Jedno smo uhvatili dvije prostitutke u autu s klijentom. Nemalo smo se iznenadali kad smo vidjeli da je to naš kolega, prisjetio se bivši policajac. Očekivao je kako će kolegu suspendirati ili mu dati otkaz, no šefovi su to koristili za zabavu, grohotom se smijući. Evo fakera, jedna ti nije dosta, pa ti odmah dvije. Sve vrste oružja početkom 90-ih mogle su se kupiti gotovo na ulici, pa čak i preko oglasnika kočka, što je bio naziv za pištolj. Mogao se dobiti za 100 maraka, a pilići su streljivo mogli dobiti i za pola marke, ovisno o kalibru.
Automatska puška s pet punih okvira streljiva mogla se dobiti za 500 maraka, a ručna bomba za pivo. Cijena je rasla ili padala ovisno o vrsti oružja. Pištolj je bio jeftiniji ako je vruć, ako je s njim već počinio neki zločin. Cijeli arsenali oružja, mahom iz skladišta bivše Jugoslavenske narodne armije, od raznih strojnica, pištolja, pušaka, prigušivača, mina, ručnih bacača, raketa, bombi, eksploziva, upaljača, detonatora, nagaznih mina, satnih mehanizama i koje čega mogli su se kupiti za sitne novce, količina je jasno rušila cijenu. U takvim uvjetima korupcija počinje cvasti. Uočava se sprega jakih kriminalaca s ljudima iz tajnih službi i državnog aparata. Špijuni koriste usluge kriminalaca za svoje ciljeve, no pakt djeluje suprotno. Naime, kriminalci od zaštitnika dobijaju informacije i logistiku. Stvara se mafijaška struktura. Mafijaši su samo svojom pojavom uljevali strah i trepet kod običnih ljudi, svojih žrtava, pa čak i nekih policajaca koji mi nisu smjeli ni prići kada bi činili i najmanji prekršaj. Poput krivog parkiranja, na primjer, mafijaš i bivši pripadnik jedne postrojbe poznate po ratnim zločinima držao je restoran u Istarskom gradiću. Toliko se osilio da je sjedeći na terasi doslovice napadao ljude koji mu nisu bili po volji, samo zbog imena i branio im prilaz ulicom. O kultu novopečenih mafijaša i njihovim običajima zorno svjedoči policajac, koji je nazočio susretu pomirenja vlasnika jednog restorana u Sloveniji i časnika HVA, kojim je ugostitelj odbio plaćati reket. Tada je tvrdi izvor dogovoren dil o podjeli teritorija između njih dvojice, jer su obojica jedini izvore zarade bili reket i droga. Političare snimali po bordelima. Halid Bešlić je zabavljao goste kada je na vrata banuo u tom kraju po reket poznati vojni časnik. Dočekao ga je vlasnik restorana koji se jedini usprotivio plaćanju klasičnog reketa. To vam je izgledalo kao da se sastaju dva predsjednika neprijateljskih država. Svaki od njih bio je okružen sa 6 do 7 vidno naoružanih tjelohranitelja. Nakon rukovanja, tjelohranitelji, svi do jednoga izbrijani glava, obučeni u sportsku streljačko elegantnom stilu s crnim kožnjacima, trapercama i tenisicima, rasporedili su se iza svoga gazde promatrajući najmanji pokret suprotne strane. Ma kakav film kum, to su trebali ovdje snimiti, priča sagovornik dodavši kako su vojni, časnik i ugostitelj ubrzo osim snažnih tjelohranitelja bili okruženi i oskudno odjevnim mladim djevojkama. Na primjeru lokala, odnosno klasičnog bordela koji se nalazio u istočnom predgrađu Zagreba, vidi se kako su tajne službe 97. dolazile do informacija i kompromitirajućih podataka. Lokale su organizirale hrvatske tajne službe kako bi preko seksa kontrolirali političare i ostale njima zanimljive ljude. U tom lokalu političari su činili čak 95% klijentele. Nisu to bili baš najpoznatiji političari, ali su među gostima bila i dva ministra. Oni su dolazili kako bi se družili s prostitutkama. Njih su dovozili iz Mađarske, a njihove usluge koristili su agenti, kriminalci i policajci. Gotovo cijela Petrinska i pola Đorđićeve. U lokalu je bila iskrivena prostorija u kojoj su mogli sakriti djevojke u slučaju iznenadne racije. Svaki put kad bi policija krenula u raciju, netko je od plavaca obavijestio je osoblje u lokalu koje bi sve raščistilo, pa policija nikada nije ništa našla protivzakonito. U jednom trenutku policija se odlučila za desant helikopterima. Spustili su se i se uhvatili, kaže dobro upućeni sagovornik. Seksi i igrice u lokalu u obližnjem hotelu tajne službe su znale i snimati. Nijedna snimka nikada nije procurila u javnost. Sve je riješeno oružjem. Možda su oni na snimkama rekli, samo dajte, objavite, baš me briga. Možda su snimke uništene, a možda se i njihovim neobjavljenima na neki način trguje. Kriminalci se približili policiji, vojsci, političarima i carini.
Osim klasičnih poslova, u sprezi sa politikom upuštaju se i u gospodarski kriminal, koji je svoje pravo lice pokazao u pretvorbi i privatizaciji kada su mnoga do tada uspješna poduzeća prodana za jednu kunu. Savremeno u Zagrebu i drugim većim gradovima nastaju gangovi, stvara se konkurencija, dolazi do nesuglasica oko podjele teritorije i poslova, što su rješavali brutalno krvavim obračunima. Količina oružja, policijska i politička zaštita posjećana rane 1920. godine u Americi. Svi su bili naoružani i sve se rješavalo oružjem. Nesagrosti su se okončale olakim potezanjem oružja. Sve se okončalo u krvi. Nismo mogli ni zamisliti da će se sve tako nešto ikad događati u glavnom gradu. Izrešetana tijela, izmrcvarena, izgubljeni mladi životi, najčešće zbog banalnih razloga, pa čak i samo zbog nezaboravljenog šamara, opisuje sagovornik sudionik nekih sukoba. Svi su se poistovjećivali s kumom. Izgubivši nekoliko prijatelja tijekom tih sukoba i razračunavanja po ulici, mene je zahvatila strahovita depresija. Pomiješali su se razni osjećaji, od ljutnje, bijesa, do neizdrživog straha. Kad sam izgubio bliske prijatelje, našao sam se u totalnom mraku, tražeći svjetlo, vrata, prozor, gušeći se, sjetim se filma Kum. Svi smo se poistovjećivali s najopasnijim i najjačim likovima, a oni koji su ginuli, oni koji su bili nebitni, sebe smo zamišljali u glavnoj ulazi, baš kao Kuma. No kada je sve to postalo stvarno, kada je film postao naša stvarnost, nismo ga više imao želju gledati. Danas, sjetivši se mrtvih prijatelja i odlazaka na sprovode, vidjevši njihove obitelji, prijatelje koji su gušili se u suzama, postavljam si pitanje, je li to ono što je svako želio? Je li to ono što smo željeli mi ili oni za koje sam smatrao da su bili na kontrastrani? Pita se naš sagovornik. Eskalacijom međusobnih sukoba bandi i likvidacija, posebice u Zagrebu, te činjenicom da su ubistva ostajala neriješena, stvarao se dojam da je policija potpuno nemoćna i nedorasla ovom poslu. Niz likvidacija započeo je u Zagrebu u listopadu 1991. kada je ubijen Niko Mioć. Za ubojstvo su sumnjičili Zorana Petrovića Ivicu, a za poticanje Miljenka Žaju Krojfa, koji je s Miočem svojodobno držao pizzeriju Cosa Nostra u Trnovičici. Zoran Petrović u međuvremenu je preminuo, a protiv Krojfa se i dalje vodi postupak na Zagrebačkom sudu. Novinarka Jasna Babić u svojoj knjizi Zagrebačka mafija navodi kako je Mioča u stvari ubio Zlatko Bagarić, kralj kocke. Bagarić se pred početak rata vratio iz Njemačke kao kum ubijenog šefa mafije u Frankfurtu, Ljube Zemunca. Imao je reputaciju opakog kriminalca. Dane i noći provodio je po zagrebačkim kockarnicama, a živio je u hotelu Intercontinental. Pratili su ga Zoran Petrović Ivica i Miljenko Žaja Krojf. Doslovice je drmao gradom, a novac koji je dobio na kocki i reketi htio je investirati u nekretnine. Bagariću niko ništa nije mogao. Bagarić je bio elegantan gospodin koji je bio najgori kad se smijao. Bio je ugodan u razgovoru, svjestan svoje snage i spoznaje da mu niko ne može ništa. Obožavaju bejzbolskom palicom tući svoje krupije u kasinu Tiffany kada bi nešto zabrljali, priča svjedok tih događaja. Takvim potezom Bagarić je gradio imidž opakog momka spremnog na sve. Bio je uzor i idol nad dolazećim kriminalcima. Istodobno svoje kriminalno carstvo gradio je i kralj poker aparata Veljko Sliško. Prema legendama iz podzemlja, prvi sukob između njih dvojice izbio je 1993. nakon partije kockarske igre Barbuto u kockarnici Kis u Zagrebačkoj Dubravi. Dobro upućen izvor kaže. Kockalo se 2 dana i 3 noći. Na kraju je Bagarić izgubio pozamašnu svotu novca i tu su se oni Veljko Sliško zagačili. Sukob se raspasao u proljevanje krvi i niz do danas neriješenih likvidacija. Redar disko kluba Sokol Damir Kovačić, šerif, jednom prigodom je ranio vijeku Sliška.
Navodno jer je divljao u lokalu. U veljači 1993. godine šerif je izrešetan ispred svoje kuće. Izrešetan ispred vlastite kuće. Prijatelj Vijeke Sliška, Mladen Šiškić, likvidiran je hicem i snajpera ispred svoje kuće u Zagrebačkoj Dubravi u rujnu 1995. godine. Šiškićev brat Zdravko je u veljači 1997. nakon svađe oko novca od preprodaje automobila ubio Ivana Mirka Krpelnika. Na putu do bolnice izdahnuo je na rukama prijatelja Ivana Šakote. Samo 4 mjeseca poslije, ispred zagrebačkog kafića Kvak, hicem i snajpera ubijen je i Šakota. S njim je tada u društvu bio Špetin Tači. Njega su mjesec dana poslije izrešetali na raskržju Selske i Zagorske. U kolovozu 1997. u Kozari Boku iz Jurećeka automobila izrešetan je Mija Tvrdoljak. Njega su sumnjičili za ubojstvo Damira Kovačića šerifa. Isti mjesec likvidiran je i Omer Zahirović u svojoj kući u Dubravi. Nagađalo se da je motiv ubistva taj što je Zahirović početkom 90. godina bacio bombu u kockarnicu Joker, čiji je vlasnik bio Bagarić. Zoran Petrović Ivica tada je bio ranjen, pa se pričalo da je on neposredno ili posredno stoji iza likvidacije. U improviziranom noćnom klubu NK Dubrava u srpnju 1998. godine okončao je i Zlatko Bagarić. Pred policajcem ga je ubio Lazar Rodić. Bagarića, koji je došao s društvom, nisam ni prepoznao. Odjednom je ustao i počeo boksati. Pjevač je prolazio pored njega i on je pokušao lupati po njemu. Rekao sam mu, neka pusti čovjeka jer je imao prometnu nesreću. Prišao mi je i pitao, hoćeš i ti da probaš? Pa ne bih, odgovorio sam mu. Prisjetio se na rekonstrukciju ubojstva Vinka Rodića Bingula. Vinko je otišao iz lokala, a Bagarić se nastavio iživljavati. Sjedio sam za stolom, stalno me udarao rukom po licu. Lazar je došao i rekao, neće tebe niko tući u tvojoj kući. Onda je Bagarić nasrnuo na brata, ispričao jednom Zoran Rodić. Držao mi pištolj na čelu i tjerao ga da mu pjeva. No, Bagarić se nije smirio ni pred policajcem koji su kasnije stigli, a Lazar je višesatno maltretiranje okončao ispalivši mu više hitaca u glavu. Kroz otvor iza šanka ugledao sam kako Bagarić drži pištolj naslonjen na čelo brata Zorana, tjerajući ga da mu pjeva. Kroz cijeli ga je lokal vukao držeći za kosu, rekao je jednom Lazar Rodić, koji je potom pokušao smiriti situaciju. Kada je Bagarića pitao zašto to radi, ovaj ga je počeo udarati šakama po glavi. Spustio sam ruke niz tijelo, da ne dođe do ničega. On me i dalje tukao šakama, tukao i tukao. Padao sam i dizao se. U jednom momentu latio se pištolja. Uhvatio sam ga s obje ruke da ne poteže oružje. U guranju smo zapeli za cvijeće i on se otrgnu udarivši me pištoljem po glavi. Priča je Lazara Rodića. Gurao mu cijev pištolja u usta. U tom trenutku došla je policija. Prvi sam ušao unutra i ugledao krvlju obljivenog Lazara Rodića i Bagarića, koji ga je pištoljem lupao po glavi. Gurao mu cijev pištolja u usta. Povikao sam, policija. Bagarić je pištolj koji je tada bio uperen i prema meni lagano spremio za pojas. Ispričao je policajac tijekom rekonstrukcije Bagarićevog ubistva istražnom sucu Radovanu Ortinskom. Nakon što je policija izvela Bagarića iz lokala, za njim je krenuo krvavi Lazar Rodić koji je izašao sa strojnicom u rukama. Došao sam na ulazna vrata i čuo vrijeđanje. Moj brat Roko se svađao sa Bagarićem i jebao mu mater. On mu je uzrećao. Bagarić se otrgnuo policiji i krenuo na nas. S vrata sam pokušao repetirati agram i pucati u njega, ispričao je Lazar Rodić. Oružani Bagarić se oteo policajcu i pokušao pobjeći. Preskočio sam neki auto, sustigao ga i udario. Bagarić je pao na glavu između auta. Dok je ležao, ugledao sam pištolj pored njega. Uzeo sam ga i izbliza mu 5 do 7 puta pucao u glavu. Tada mi je prišao policajac i predao sam mu pištolj. Nisam mogao vjerovati što se dogodilo. Bilo je to kao noćna mora. Usta su mi se osušila.
Policajca sam pitao mogu li popiti vode. On je samo slegnuo ramenima i to mi je bio znak odobravanja. Ušao sam u lokal, a netko mi je doviknuo da ne perem ruke, rekao je Laza Rodić, osuđen na 3 godine zatvora. Likvidacije su nastavljene i 1999. godine kada su ubijeni Željko Šobot, bankar Ibrahim Dedić i Damir Džeba. U studenom 1999. godine netko je nepoznat iz raketnog bacača na Cvjetnom trgu u Zagrebu pokušao prvi put ubiti Vijeku Sliška. Okidač za uhićenje zločinačke organizacije bio je pokušaj ubojstva Vijeke Sliška. Sliška su promašili jer atentator nije skinuo zaštitnu kapicu s cijevi pa nije došlo do prave detonacije granate. Da je, stradalo bi znatno više ljudi, prisjetio se Radovan Ortinski, bivši glavni državni odvjetnik. No u ovom atentatu smrtno je stradao slučajni prolaznik Zoran Domini, nakon čega su uhitili osumnjičenike za članstvo u takozvanoj zločinačkoj organizaciji. Bilo je to 2 mjeseca pred parlamentarne izbore 2000. godine. HDZ je na ovaj način želio biračima pokazati da može jamčiti njihovu sigurnost i stati na kraj organizatorima kriminalu i likvidacijama. Osumnjičenike su specijalci pred kamerama HTV-a dovukli, a neke doslovne i donijeli u istražni centar Županijskog suda u Zagrebu. Za članstvo u takozvanoj zagrebačkoj organizaciji bili su optuženi Nikica Jelavić, Zoran Petrović, Ivica Miljenko, Žaja Krojf, Zoran Pripuz, Rajko Velibor, Momčilović, Davor Zečević, Davorin, Đorđe, Tvrtko, Štetić, Miroslav, Hrvoje, Tomislav, Goran, Zoran Damir, Vladimir. Teretilo ih se za ubojstvo pokušaja ubojstava, dilanje droge, iznude. Ortinonskom pokušali reketirati kuću. Tužiteljstvo je doživjelo pravi fijasko. Sud je utvrdio da zločinačka organizacija ne postoji. Dio optuženika pravomoćno su osudili zbog dilanja droge. Nitko nije osuđen za ubojstvo. Radovan Ortinski, koji je tada bio državni odvjetnik, prvi put otkrio je kako su i njega kriminalci pokušali likvidirati. Negdje 2000. godine jedan od kriminalaca povezanih s procesom za ratne zločine s glisera je trebao raketirati kuću na Braču, gdje smo često ljetovali. Sjećam se jednog glisera tog ljeta. Frajera na njemu s obrijanom glavom i gusarskom zastavom na krmi s mrtvačkom glavom. S više strana dobio sam informacije da je na Visovcu bio sastanak gdje je ponuđena lova da me se odradi. Toj grupaciji sam stao na žulj samo zato jer sam tad izjavio da su pred zakonom svi jednaki. A to se nekima nije svidjelo, rekao je tada Ortinski. Priča o usponu Veljka Sliška počinje ranih 90-ih, kada on osniva tvrtku Bonaparte i kreće u posao s poker aparatima. Do 2001. kada je ubijen u 32. godini života, preživio je 4 atentata. Istodobno u zagrebačkoj podzemlju stječe imidž vođe. Do toga je, kažu mnogi, došao javljavanjem nad žrtvama. U isto je to vrijeme za javnost gradio imidž uglađenog i šarmantnog biznismena. Radio sam 2001. godine na televiziji, kada me zatekao poziv kolege iz privatne televizije. Netko bi te želio poznati, rekao mi je, ali bit će to iznenađenje. Odi samo do njega u Maksimirsku broj taj i taj. Otišao sam i muvao se ispred toga kućnog broja. Iznenadio sam se kada mi je nepoznati glas rekao, dođi na prvi kat. Tek nakon pola minute shvatio sam da postoji skrivena kamera i da glas dolazi iz zvučnika iznad vrata. U uredu, dugačkom 20 metara, dočekao me mlad dečko, ošišan skoro na nulu. Bio je to Vijeko Sliško, službeno kralj pokera automata, neslužbeno šef jednog od 2 najutjecajna mafijaška klana u Zagrebu, prisjetio se jedan sagovornik. Sliško je koji dan prije izašao iz ilegale intervjuom u jednom tjedniku. Novinarka ga je pitala ima li nešto u tome što su na njega pucali 4 puta, a on je lakonski odgovorio, pucali su i na papu.
Me je rečenica dojmila jer je zvučala poput kakve filmske replike. Bila je nema nikakve dileme, ironična, no njegova prva rečenica upućena meni bila je još zvučnija. Ne shvaćam što čeka Račan, rekao je. Zašto ne hapsi kriminalce? Uslijedilo je dugo predavanje o uvjetima poslovanju u Češkoj, zemlji prosperiteta, reda i zakona, gdje se bavio igrama na sreću, proizvodnjom opreme za biljar, poker automate, isti posao radio i Zagrebu, no šuškalo se da se bavi reketom, švercom, oružjem i Boga pitaj kakvim sve ilegalnim poslovima. Njegovi su ljudi navodno prebili skoro na smrt menadžera koji je u hotelu Sheraton imao kafić. Vijeko je, pričalo se, bio u ratu sa drugim gazdom u gradu. Tvrdi su govornik kome su ljudi koje prate resor tvrdili da je Sliško vezan za SIS, vojnu kontroobavještajnu službu. Tu službu navodno su sačinjavali uglavnom pripadnici dva zavičajna klana, Hercegovci i Posavljaci. Druga strana bila je oslonjena na strane kadrove iz službe u bivšoj državi, iskusne policajce, agente i doušnike. Bilo je jasno da je Sliškov klan bio osuđen na poraz. Objašnjavali su našem sagovorniku dobro upućeni stručnjaci. Sjajni odnosi s policijom, carinicima i tajnim službama. Vijeko je 2000. godine shvatio da je starom modelu poslovanja odzvonilo. Vidio je da se cijeli odnos snaga promijenio. Želio je preko noći izgraditi novi imidž, steći saveznike u novoj eliti. Stan mu je bio golem, cijeli kat zgrade u Bogićevoj iznad današnjega Benetona bio je ukrašen modernističkim slikama. Zadnji krik mode u Hrvata, ništa seljački. Očito je imao kvalitetne savjetnike za pitanje stila. Čak mu je pištolj bio vrlo elegantan. Dodao je kako je tijekom nekoliko susreta sa Sliškom shvatio da ima sjajne odnose s utjecajnom policijom, moćnim carinicima i tajnom službom. Jedne mi je večeri pokazao dan ili dva star prijepis svog telefonskog razgovora s jednim novinarom. Bio je očajan. Gle, rekao je, šta mi parkiraju? Pa ja ovo nikad nisam izgovorio. Transkript je bio svjež, što znači da je Sliško u službi imao svog čovjeka. Te su prijepise mogli dobiti samo ljudi golemi moći ili bogatstva, a on je bio jedno i drugo. Bio je izuzetno inteligentan, promoćuran, vješt na riječima. Sliško ubijen iz petog pokušaja. Nisam ja ovako zamišljao svoj život, rekao mi je jednom. Zvao me je zato da preko mene prijateljski poruči nekim novinarima da ih želi upoznati kako bi prestali negativno pisati o njemu. Nekoliko mjeseci poslije, iz petog pokušaja ubijen je Vijeko Sliško. U samom središtu Zagreba, usred dana, hicem u glavu, ubio ga je belgijski plaćenik James Capiai. Njemu je ipak sam par minuta potom presudio Sliškov tjelohranitelj Ivica Bertić. Ovu likvidaciju navodno organizirao Marko Nikolić, nedugo nakon Sliškova ubojstva pobjegao u Latinsku Ameriku. Bertić je osuđen na 9 godina i već je služio kaznu, a Karpio pomagač Samir Ivošević osuđen je na 13 godina i još služi kaznu. Niti nakon likvidacije Vijeke Sliška krvavi obračuni nisu prestali. Sliškov prijatelj Vinko Žužijević Klica u 2002. godine u kafiću MBA s više hitaca iz pištolja ubio je Veselina Marinova, Bugara. Nakon ubojstva odšetao je u policiju tvrdeći da je Bugara tajnog agenta Hisa ubio u samoobrani. Sud mu je povjerovao pa ga je i oslobodio krivnje. Veljko brat Marko Sliško ubijen je ispred svoga hotela u Zagrebu u siječnju 2003. godine. Ubojica mu je ispalio nekoliko hitaca u leđa čim je izašao iz auta. Davor Zečević likvidiran je hicam i snajpera u prosincu 2007. godine dok je bio na slobodnom vikendu tjedan dana prije no što je trebao napustiti Lepoglavu. Tri mjeseca poslije Vinko Rodić ubijen je u kafiću Bagzi na Zagrebačkoj Dubravi. Pogođen je u vrat, u glavu i leđa. Braća su ga prevezla u bolnicu gdje je sljedećeg dana i preminuo.
Mafijaši godišnje zarade milijardu eura. Jesam li ja sada sebi bio prijatelj ili neprijatelj? Jesam li ja to htio ili ne? Danas znam odgovor. Preplave me emocije kad zamišljam da su to mogli biti moji roditelji i moji prijatelji koji su plakali, moja djeca. Prođe me jeza za osjećaj da su mogli odrasti bez oca. Ako ni zbog čega, onda zbog nekih uvjerenja koje sam imao. Neki ponos koji je bio samo iluzija. Mislili smo da je to hrabrost, da smo moćni, a to je uvijek bilo skrivanje. Gledao bih ispod auta svaki put kad bih prišao vratima, pitajući se ima li što ispod, hoće li odletjeti u zrak. Gledao sam na svaki ugao da vidim cilja li me neko tko snajperom. Nisam se više smio voziti motorom. Uvijek sam u sebe morao imati tri ili četiri naoružana čovjeka, ljude od povjerenja koji me štite za porciju ćevapa. Mnoga mjesta naravno nisam smio ni povjeriti. Eto, danas žalim za prijateljima koji su mogli biti sa mnom i slaviti rođendane, veseliti se. To nije bilo normalan život i takav svijet nikada nije mogao usrećiti. Danas hrvatski mafijaši suplitnije rješavaju nesporazume, ne posežu odmah za oružjem. Prema nekim procjenama, godišnje zarađuju više od milijun eura. Prljav novac peru kupnjom kafića, salona, skupih automobila i drugih nekretnina. Nerijetko ga posve ozbiljno investiraju u legalne poslove, najčešće građevine. Milijuni prljavog novca, kojem se teško ulazi u trag, završe i u inozemnim offshore računima.